Pa nadamo se da Dinamo neće stati, odnosno da će svi ostali hrvatski prvoligaši dići razinu barem blizu Dinama i da će hrvatski nogomet ići prema gore. Naravno da u ovom trenutku postoji određena opasnost i svi se pitaju da li će Dinamo biti onako uspješan kao što je to bio uspješan u zadnjih 20 godina. Jer bez obzira na klupsku nekakvu pripadnost, navijačku ili bilo šta drugo, moraju svi priznati da je gro reprezentacije su bivši igrači Dinama, da je Dinamo kroz svoje transfere u velike klubove omogućavao razvoj i ispunjavanje punih potencijala tih igrača koji u zadnjih nekoliko godina nose reprezentaciju. Bilo bi šteta da to stane. Vjerujem da ljudi koji su u ovom trenutku u Dinamu da znaju, na kraju kraja oni su bili dio tog sustava svih tih 20 godina, velika većina njih, da su vidjeli i da su naučili na koji način klub treba funkcionirati, šta je najbitnije u nogometu, jer često ljudi iz drugih sfera života dođu ili poslova dođu u nogometne ili sportske klubove, pokušavaju prenijeti ona iskustva iz tog svog nekakvog drugog poslovnog svijeta i onda to ne funkcionira. Mm-hmm. Moraju se ovdje vrlo dobro odrediti ko su ti ljudi, koji su ti segmenti kluba koji moraju funkcionirati. Mogu li pitati direktno ovako? Misliš li ovako, kako je tvoje mišljenje ljudi koji su sad u klubu ili koji će možda još doći, kad govorimo još samo sekundu o Dinamu, koliko će biti njima jednostavno nadoknaditi, nastaviti ili poboljšati? Što bi rekao Mladen Vedrić, završila je jedna etapa uspješna rezultatski i financijski. Vrijeme je da Dinamo okrene, odnosno došlo je vrijeme da Dinamo okreće neku novu stranicu. Tako malo apsurdno zvuči, ali to je tako. Pa u glavu. Dinamo bez Zdravka Mamića, odnosno Mamića, ako ništa drugo. Koliko će biti ljudima teško? Pa ja mislim da bi bilo zaista ružno i žalosno da je završila ovo što ste malo prije rekli, kako gospodin Vedriš rekao, da je završila. Ja se nadam da nije završila, da će trajati. Opet ponavljam, velika većina ljudi koji će voditi ili vode sad klub su bili dio sustava unazad jako puno godina. I ponavljam, vjerujem da su nešto naučili. Vjerujem da su i oni sudjelovali u svim tim procesima i da će ga nastaviti. Naravno da neke stvari će se promijeniti. Vidimo da je dosta stvari koje su nove, pa i ta gradnja stadiona. Ali sve to mi možemo pričati, na kraju krajeva statut, promjena statuta, članstva, skupštine. Sve to u redu, međutim, klub mora biti uspješan na terenu. Znači, on mora osvajati naslove, on mora biti stalni sudionik, da li Europa lige, da li lige prvaka. Igrači se moraju profilirati, nogometna škola mora funkcionirati, moraju se proizvoditi igrači koji će ići u velike klubove, velike nogometne zemlje da bi mogli razvijati se i opet postizati i hrvatski nogomet imati od toga koristi. Oni su imali jedan put, samo ga treba nastaviti, slijediti i biti uspješan u tome. Vjerujemo svi i nadamo se svi da će Dinamo biti u tome uspješan. Mislim da je zalog tome baš ova činjenica da su svi bili dio tog sustava i samo bi trebalo nastaviti.